Joj, Majk. Ajde, prati zvonki zvuk mog glasa. Ne viri. Majk. I otvori! Tada! Što misliš? Što je falilo tvom starom autu? 3 riječi, Sali. Nema 6 kotača. Hajde, uđi. Možeš podesiti. Daj, prekini! Čuj samo kako prede. Što? O! Nemoj samo sjediti, stisni gumb! Ja ću... Oprosti. Halo? Stisni gumb! Ne diraj ništa. Ja ću to. Ups. Van iz auta, molim. A? Ajde, van iz mog auta! Baš čudno. Zračni jastuk je zakazan. Fali mi moj stari auto. Znaš ono, vrum i kling klang i bum. A ovoga, hoćemo pješke? Da.